Počela je nova školska godina za učenike u Hrvatskoj koji bez obzira na pandemiju u školama, odnosno učionicama, imaju znatno blaže epidemiološke mjere. Prva katolička osnovna škola u Zagrebu je danas dočekala svoje prvaše uz pjesmu i molitvu. Nalazimo se ispred prve katoličke osnovne škole u gradu Zagrebu. Danas nam stiže nova generacija prvašića. Jako smo uzbuđeni, evo jedva ih čekamo. Drago nam je što unatoč cijeloj ovoj situaciji naš doček prvašića opet može izgledati kao inače. Dakle, uvijek se okupimo u dvorištu škole gdje onda uz pjesmu, uz kratki razgovor s roditeljima, poimence prozivamo svakog učenika, te ga nakon toga vodimo u razred i onda se tamo još malo podružimo. I na taj način ovako prvi dan bude prikazan i roditeljima, a i djeci ostane u lijepom sjećanju. Epidemiološke mjere su malo popustile, što nam je također drago jer dolazi do mogućnosti da se učenici miješaju s drugim učenicima, što je jako dobro da uče se socijalizaciji i da razvijaju odnose. Ono što nam uvijek, odnosno što nam je možda neki potencijalni izazov online nastava, ali evo nadamo se da će zaista toga biti što manje. Ovako što se tiče ostalog, poštivat ćemo sve epidemiološke mjere, tako da mislim da će školovanje ovih prvašića biti vrlo slično onome kako su se do sad školovala djeca. Roditelji se sve više odlučuju za upis svoje djece u katoličke škole upravo radi duhovne dimenzije koju škola nudi kroz svoj program. Molitva i sveto pismo nezaobilazni su dio svakodnevnog rada s učenicama i učenicima. Obzirom da imam i sina koji sada kreće u četvrti razred, logično je i sestra njegova kćer Marita, ona isto je upisala prvi razred. A za školu sam se odlučio, čuo sam od prijatelja i poznanika o školi, zainteresirao sam se i svidjelo mi se puno toga u toj školi. Prvenstveno zbog toga što će biti odgajan u vjerskom duhu djeca, a druga stvar zato što je škola, po meni čak i više od škole, vidi se da je zajednica, svi nastavnici, stručne službe u školi su mladi, ljudi sa puno entuzijazma, zainteresirani za rad, ravnatelj škole je jedan izuzetno kvalitetan, školovan i predan čovjek, tako da sam siguran da moja djeca će dobiti najveći mogući i najkvalitetniji odgoj i obrazovanje u prvoj katoličkoj školi. Problem u Hrvatskoj je jako je malo škola, ja mislim da u Zagrebu je svega 4 ili 5 škola, jako se dugo čeka i to treba se puno moliti da dijete se upiše, ali ova škola pruža neizmjerne mogućnosti, neizmjeran sadržaj, znači on prati normalno kurikulum od ministarstva koji je propisan, ali ovo ostalo, evo, roditelji, nemojte se bojati, upišite svoje dijete u školu i nećete požaliti. Ja imam 3 djece ovdje u školu, evo 4. će na jesen krenuti, ja sam prezadovoljan. Nastavnicima je ovo poslanje koje donosi sa sobom razne izazove, ali i radosti. Godina koja je pred nama zahtijevat će mnogo truda i predanja u učionicama. Učiteljica Ana naglašava i onaj odgojni dio kroz poučavanje i igru. Donijeti osmijeh u razred, to je ono što treba djeci, što treba roditeljima, što treba svima nama zapravo, a i truditi se nekako da kroz to naše poučavanje, da naučavamo to evanđelje, da s djecom osim obrazovnog provodimo i onaj odgojni dio i zaista se potrudimo dati što više toj djeci. Svim djelatnicima i učenicima osnovnih i srednjih škola želimo sretan i blagoslovljen prvi dan škole te se nadamo da će u našoj domovini biti još više katoličkih škola u kojima se poučava i odgaja u kršćanskom duhu.